zamenica Županijskog državnog odvjetnika u Splitu, braniteljici odvjetnici Doris Košta uskraćuje se i pravo na zahtjev za prenošenje nadležnosti. Protiv ovog rješenja žalba nije dopuštena. Naime, braniteljica okrivljenika Filipa Zavadlava Doris Košta odvjetnica u Splitu je podneskom od 30. lipnja ove godine podnijela zahtjev za izuzeće predsjednice vijeća. Taj zahtjev je odbijen rješenjem predsjednika suda Županijskog suda u Splitu. Se iskazali da se ne smatrate krivim za tri kaznena djela teškog ubojstva koja vam se izmijenjena optužnicom stavljaju na teret. Je li ostajete pri tom očitovanju danas? Ostajem pri tom očitovanju, nisam počinio djela danas. U redu. Dakle, što ste vi odlučili, hoćete li iznijeti obranu ili ne? Danas ne, ali pridržava pravo da u tom dokaznom postupku se javim za obranu. U redu. A što se tiče odgovaranja na pitanja, hoćete li se o tome naknadno izjasniti? U redu. Nije odlikovanje vojske nije služio i ne vodi se drugi kazneni postupak protiv vas. Je li to točno, je li dalje tako?